dobar vam dan. Vidjeli ste iz poziva zašto vas zovemo. Mene je danas zapao ovaj uvodniji dio, dakle uvodni, a na pitanja će odgovarati kolege. Kao što znate, mi smo naš prosvjed najavljen za 25. travnja odgodili i odmah se je postavilo pitanje da li to znači da mi odustajemo ili to stvarno znači samo odgodu. Mi smo znali da znači samo odgodu i vrlo pažljivo smo birali novi termin našeg prosvjeda. I ono što vam ja mogu danas reći, da ćemo mi naš prosvjed na ovom mjestu, na Jelačićevu trgu, održati 9. svibnja u petak, a točan sat još ćemo objaviti. Zašto 9. svibnja i zašto petak? Naime, nakon što smo mi objavili termin našeg prvog prosvjeda, po školama se krenulo događati nešto vrlo ružno. Moram reći da su tome sigurno pridonijelo i to što su se autobusi iz velikog broja hrvatskih gradova krenuli jako dobro puniti i u trenutku kada smo mi morali objaviti našu vijest o odgodi, njih je tada već bilo više od 50 napunjenih. Paralelno s tim, prosvjetne vlasti u želji da, ako već ne mogu spriječiti naš prosvjed, a da onda barem smanje odaziv, jer to je njima očito jako važno, šalju na škole jedan dopis koji je zapravo sramota za pravnu državu i sramota za dijalog između socijalnih partnera, znači sindikata i vlasti. Naime, kao u nekakvoj jeftinoj smicalici, jedno ministarstvo, Ministarstvo obrazovanja, traži da mu pomogne drugo ministarstvo, Ministarstvo rada, kako bi se došlo do jednog mišljenja prema kojem, vjerovali ili ne, to jest upravo za takvu rubriku, prosvjed nije sindikalna aktivnost. Na stranu što je to mišljenje neobvezujuće, jer ne može jedna strana kolektivnog ugovora zapravo nametati svoju interpretaciju drugoj strani. Kolektivni ugovor potpisuju dvije ravnopravne strane. Ovdje se dogodilo nešto što je presedan, što se nikada prije nije dogodilo i onda naravno, jer je i to i bio smisao cijele te sramotne operacije, naše ministarstvo, Ministarstvo obrazovanja, šalje na škole ovo sramotno mišljenje. Nije trebalo sumnjati da će sigurno biti ravnatelja koji će i postupiti po tom sramotnom mišljenju, jer dok se mi izborimo za istinu, a istina je ovaj puta jasna, dakle radi se o nečemu što nema pravni učinak, što ne proistječe iz temeljnog kolektivnog ugovora, dok mi se zapravo za to izborimo, zapravo događat će se po školama ono što se već događa, a to je da pojedini ravnatelji su izdali rješenja radnicima pozivajući se upravo na to mišljenje da radnici nemaju pravo iskoristiti 2 dana neplaćenog dopusta koja su inače predviđena za sindikalne aktivnosti. Jasno da sve ovo nas nije obeshrabrilo. Mi smo vrlo pažljivo birali novi termin i odlučili smo se za petak iz više razloga, ali sigurno vrlo važan je razlog taj jer smo dvojili između petka i subote da se ne povučemo pred ovim bezobzirnim postupanjem Plenkovićeve administracije. Namjerno sam rekao Plenkovićeve administracije jer je malo vjerojatno da s ovim nije upoznat vrhovni gospodar naših života
i da su se ovoga domislili nekakvi načelnici, ravnatelji u Ministarstvu rada. Dakle, Andrej Plenković jako dobro zna da ovo što je izašlo iz njegova ministarstva, jer on je ipak, dakle, pravnik, ne drži vodu. Da je ovo naprosto primjer nestručnosti, ali u želji da našteti ovim sindikatima, on je spreman ići do kraja. Dakle, ponavljam još jedanput, mi se nismo povukli, mi koristimo naše pravo iz kolektivnog ugovora, ali ova naša priča, zahvaljujući ovoj nesmotrenosti Ministarstva rada, dobiva neke nove dimenzije. Naime, kad budemo tog 9. svibnja ovdje na Jelačiću isticali naše poruke, neće to više biti samo naša 3 zahtjeva, 2 nematerijalna i 1 materijalni, nego ćemo mi s Jelačićeva trga vrlo jasno poručiti da Plenkovićeva vlada izravno ovime ide na sindikate pod A, a pod B na budućnost demokratskog života u ovoj zemlji. Zašto se ova vlada toliko plaši ova 3 sindikata, mi ne znamo. Možda zato što je neke druge slomila ili one koje nije uspjela slomiti, možda je pridobila. No, ova 3 sindikata će ustrajati dalje u svojim zahtjevima i mi nećemo stati i zapravo poruka s Jelačićeva trga neće biti, dakle, druga nego koji je naš idući korak. Dakle, pokazali smo vam to već unatrag godinu dana. Mi smo išli polako, svjesni da se ovdje radi o maratonskoj disciplini, svjesni da protiv sebe imamo vlast koja je upravo na nama odlučila trenirati strogoću. Mi smo išli polako, neki su nam to predbacivali, ali uvijek smo znali koji nam je sljedeći korak. I nakon našeg prosvjeda znaće se koji je sljedeći korak ovih sindikata. I na kraju, nekako dok smo pripremali sve ovo, dok smo nekako vagali donošenje odluke, samo od sebe nametnulo se i pitanje praznika rada, odnosno obilježavanja praznika rada. Ova 3 sindikata imaju pravo, jer su to zaslužili svojim aktivnostima kroz duže od godinu dana, oni imaju pravo na neki način uključiti se u obilježavanje tog praznika rada, jer 1. maj je ponajprije sindikalni praznik. To što su ga hrvatski sindikati na neki način možda je preteška riječ, jedva dočekali da ga se oslobode, to na dušu tim sindikatima. Međutim, ova 3 sindikata vraćaju 1. maj radnicima, vraćaju sindikatima i to na način da ćemo s našim aktivistima, bit će ih više stotina, od ranoga jutra zapravo biti s građanima ovoga grada. Na koji način? Dijelit ćemo pozivnice i svakog ćemo građanina u Maksimiru nastojati pojedinačno pozvat ukoliko se prepoznaje u naša 3 zahtjeva, ukoliko se prepoznaje u našoj borbi za opstojnost sindikata i sindikalnog djelovanja i ukoliko se prepoznaje i ukoliko mu je zapravo na srcu budućnost demokratskog ustroja ove države, da zapravo budu zajedno s nama još jedanput 9. svibnja ovdje na Jelačićevu trgu. Evo, na sva pitanja, nedoumice kojih je možda bilo u ovom mom, koje proizlaze iz ovog mog uvodnog izlaganja, više će ovaj puta odgovoriti dvojica mojih kolega. Čemu tajanstvenost oko vremena održavanja prosvjeda? Pa nema tajanstvenosti oko vremena. Načelno vrijeme je 14 sati. Dopustite da još postoje mali modaliteti, ali 14 sati mislim da će biti vrijeme početka prosvjeda. Dobro, kažete da ste uspjeli napuniti 50 autobusa, mislite li da će sad biti manja brojka s obzirom na ovo poslano mišljenje? Da, to poslano mišljenje je stvarno jedna nevjerojatna stvar koja se dogodila, još ga je potpisala
djelatnica Ministarstva rada koja je inače članica povjerenstva za tumačenje kolektivnog ugovora. Dakle, to je jednostrano mišljenje koje je proizvelo svoj, nažalost, psihološki efekt kod ravnatelja koji se iz raznih razloga boje za svoju poziciju i to je ono što ova Vlada i ovo ministarstvo konstantno radi. Treba jasno ovdje reći, ova Vlada se boji točnog broja nezadovoljnih ljudi, ovo ministarstvo se boji točnog broja nezadovoljnih ljudi u svom sustavu. Da je tomu tako, onda ne bi donijeli dan prije prvog štrajka uredbu, to jest odluku u Narodnim novinama o uzimanju jedne dnevnice, onda ne bi donijeli to mišljenje da ljude odvrate od dolaska u Zagreb. Međutim, mi smo razmišljali i oko organizacijskih stvari, petak jednostavno mora biti radni dan, pa ako bude i manje ljudi, mi ćemo dobro znati komunicirati zbog čega je manje ljudi na ovome trgu. Mi jednostavno nećemo dopustiti ovom ministarstvu i ovoj Vladi da se povučemo pred onim što oni rade cijelo vrijeme. Dakle, ova Vlada nema hrabrosti da ispita i propita na pravi način na zadovoljstvo ljudi u sustavu obrazovanja i znanosti. Dobro, što se tiče 1. maja, znate kako je bila zajednička kolona, jel se to možda planira opet? Ili ćete vi imati svoju priču? Ne, mi smo ovo, kao što je Željko rekao, mi smo ovo napravili kao jedan međukorak, kao najavu i uvod da animiramo građane na ulazu u Maksimir. Naši aktivisti dijelit će prigodne letke i još neke druge poklone. Tako da je to samo priprema za ono što slijedi 9.5. Dobro, znači nema zajedničke kolone? Nema zajedničke kolone, da. Da li je ovo sve utjecalo i odgoda prosvjeda iz ministarstva poruke, da li je to utjecalo na odaziv, koliki sad odaziv očekujete, da li se smanjio interes članova za sudjelovanje prosvjeda? Da, što se tiče odaziva, to ćemo još vidjeti, ali odgoda prosvjeda je bila nužna. Mislim da nikome od vas to nije logično je bilo da odgodimo prosvjed zbog smrti Svetog Oca. Jednostavno je to bila jedna ljudska gesta, jedna gesta prema čovjeku koji je više od običnog svećenika ili pape. Dakle, jednostavno dogodila se više sila i mi nismo ni trenutka razmišljali da ne odgodimo taj prosvjed. Sad, što se tiče odaziva, naravno da je ovo mišljenje koje je jednostrano poslano od Ministarstva rada, sigurno će kod dijela naših članova utjecati, ali mi očekujemo da se s druge strane dogodi jedan bunt, jedan bijes kod ljudi, jer ovo stvarno treba izazvati bijes kod ljudi. Znate, ovo je jedan presedan, ako ovo sad prođe, onda bi oni htjeli svest prosvjed kao sindikalnu aktivnost samo na dane vikenda i na slobodno vrijeme zaposlenika, što nikada nije bila praksa u ovome društvu. I to ne smijemo dopustiti. Što ako bude problema, će biti sporova, šta? Da, naravno. Ako bude problema s time, ako mišljenje ovakvo ostane, ako poslodavci ne budu odobravali zaposlenicima pravo, dakle, po TKU na plaćeni dopust, da, sindikati će poduzeti sve pravne aktivnosti koje im stoje na raspolaganju. Međutim, ja bi se malo vratio još na ovo pitanje motivacije za prosvjed. Da, dio ljudi će se možda obeshrabriti, međutim, mi očekujemo da će se dio ljudi još više okuražiti. Zašto? Zato što Vlada laže. A Vlada nikad u nijednoj situaciji oko ničega ne bi smjela lagati i manipulirati. Vlada je lagala da je provela vrednovanje, da su naši koeficijenti predmet nekakvog objektiviziranja. Nisu. Vlada je lagala da zna koliko naših članova sudjeluje u štrajku. Ne zna. Vlada je lagala da je sa svim sindikatima radila na koeficijentima, a nije. S ovim sindikatima nije radila. O mnogo čemu u ovom našem procesu i ovoj našoj borbi je Vlada lagala. I to zaposleni u obrazovanju i znanosti vide i znaju. Znate koja je najveća prednost demokracije? Ta da mi o tome možemo govoriti. I mi ćemo o tome govoriti 9. ovdje, govorit ćemo o tome prije toga 1. građanima u Maksimiru i neće nas oko toga pokolebati. Dokle god budemo imali potporu naših članova da se borimo dalje, da idemo dalje, bit ćemo vrlo jasni
vrlo direktni i vrlo otvoreni oko svega što vlada radi. Vladi su često puna usta obrazovanja i znanosti, osim onda kada to isto obrazovanje i znanost traži svoja prava. Onda je to obrazovanje i znanost neprijatelj. Mi to nećemo dopustiti i stoga i sam odabir datuma, kao što vam je gospodin Stipić objasnio, šalje vrlo jasnu poruku. Idemo dalje i ne bojimo se. Sami ste rekli da i nakon prosvjeda idete dalje, ali ste isto tako ranije spomenuli da neće vaše aktivnosti se poklapati sa kampanjom za lokalne izbore. Što to onda znači? Da će biti pauza ili što? Pazite, to nije naša krivica. Mi ovu našu borbu, naše zahtjeve zapravo pred Vladu stavljamo već 1,5 godina. I nisu bili samo lokalni izbori, dakle bili su već i predsjednički izbori, prije toga su bili i parlamentarni izbori. Mi smo cijelo to vrijeme Vladi nudili dijalog i htjeli našu stvar riješiti za stolom. Niko nam to ne može osporiti. Situacija da je sada su izbori, pa vjerojatno bi Vlada trebala razmišljati o tome da onda ipak učini jedan dodatan korak i s nama riješi naše probleme za stolom. Dakle, mi ćemo nastaviti dalje s našim aktivnostima, bili izbori, ne bili izbori, dakle to za nas nije faktor. Što je sa plaćanjem dosadašnjih dana štrajka? Dakle, to smo rekli već više puta. Kada ove naše aktivnosti završe, kada vidimo jesmo li sa Vladom postigli nekakav dogovor ili nismo postigli nekakav dogovor, tada u tom trenutku će ovi sindikati zajednički donijeti odluku šta će biti sa eventualnom nadoknadom dnevnica u štrajku za sve članove sindikata koji su u štrajku sudjelovali. Hvala vama. Hvala. Hvala.